Pretplatite se na naš kanal i samim tim podržite rad našeg kanala. Potpuna rekonstrukcija glavnih terena na stadionima Premier lige, projekt je koji financiraju UEFA, lokalne vlasti te klubovi na čijim stadionima se vrši rekonstrukcija, sve sa ciljem kako bi se unaprijedila nogometna infrastruktura u Bosni i Hercegovini. Stadioni na kojima je već postavljen novi hibridni travnjak su gradski stadion Banja Luka, stadion Tušen Tuzla, stadion Asim Ferhatović HC Sarajevo, stadion Rođeni Mostar te gradski stadion Mostar, odnosno stadion pod Bijelim Brijegom. Na red je došao i nogometni stadion nogometnog kluba Široki Brijeg. Radovi na popularnoj pecari, jednom od najljepših stadiona u Bosni i Hercegovini, započeli su 9. ožujka 2023. godine. Rok završetka radova bio je određen na 75 dana, no uslijed vremenskih nepogoda taj rok se probio, a od početka radova do dana današnjeg prošlo je nešto više od 120 dana. Iz kluba su poručili da su se radovi na stadionu ponovno intenzivirali, te da je sa stadiona uklonjena velika količina zemlje, a u tijeku su i pripremni radovi za postavljanje cijevi za odvodnju vode s terena. Na terenu se već mogu vidjeti bijele linije, odnosno oznake kuda će biti postavljene odvodne cijevi, koje će se slijevati u veliku odvodnu cijev koja je nedavnim zahvatom u ulici doktora Jure Grubišića spojena na gradsku kanalizaciju. Nogometni klub Široki Brijeg, dok se ne završe radovi na stadionu, svoje domaće utakmice igra u Posušju, a u proljetnom dijelu sezone postoji mogućnost da će domaći teren plavo-bijelih biti na Čitlučkim Barama. Hibridni travnjak koštaće 1.300.000 eura, a kako neslužbeno doznajemo, južna tribina stadiona dobit će opremljenu sobu za VAR tehnologiju, dok će se netom ispod južne tribine ugraditi moderne klupe za stručni stožer i rezervne igrače. Stadion Pecara već godinama je ponos Širokog Brijega, ali i cijele Hercegovine, jer je riječ o stadionu koji je ugostio mnoge europske velikane, te sa pravom slovi za jedan od najljepših stadiona u regiji.